I za kraj još jedan nastavak serijala o djelovanju naših eurozastupnika. On je voditelj parlamentarnog odbora za suradnju Europske unije i Ukrajine. Bivši državni tajnik za europske integracije i diplomat ostvario je uspješnu karijeru i u Europskom parlamentu. Andreja Plenkovića je tijekom jednog radnog dana u Briselu pratila naša Inka Eterović. Brisel, zgrada Europskog parlamenta. Pojačane mjere sigurnosti zbog opasnosti od terorističkih napada. No, svi su na vrijeme na poslu. Od ranog jutra užurbanost i gužva. Eurozastupnik Andrej Plenković radni dan počinje kratkim kolegijem. Dobro. Tko ide kasnije sa mnom na sastanak o migracijama u Martens Center? Tena? Slijedi konferencija o temi uloga parlamentaraca u mirovnim procesima. Gost je dobitnik Nobelove nagrade Martti Ahtisaari, a predsjeda Andrej Plenković. Mirovni procesi našem su eurozastupniku bliska tema. Često je u Ukrajini. Naša je zadaća da senzibiliziramo njihovu javnost za europski proces. Dok smo prolazili dugačkim hodnicima zgrade parlamenta, sreli smo Ivanu i Mariju, zastupnice u ukrajinskom parlamentu Radi, članice promatračke misije u Briselu. Plenković's role it's a big role because he knows the truth, because he usually and very often visiting Ukraine. Andrej Plenković, kažu ukrajinske zastupnice, doista se zauzima za provedbu reformi u Ukrajini. Savjetuje, podupire jačanje institucionalnih kapaciteta Rade u europskim poslovima. Predsjednik Porošenko zato mu je dodijelio visoko ukrajinsko odličje za zasluge u promicanju europske težnje Ukrajine. A upravo u Ukrajini govorio je i na sljedećem taj dan planiranom događaju u parlamentu, seminaru o stanju medija u zemljama istočnog partnerstva i Ukrajini. In Ukraine after Maidan we've seen a step forward, the freedom of media and control of media is far from the times of the Yanukovych regime. Plenković je u Briselu već kao kod kuće, najprije kao zamjenik šefa Hrvatske misije pri EU od 2002. do 2005. pa zastupnik promatrač od 2012. do 2013. i od prvoga dana hrvatskog ulaska u EU kao eurozastupnik. Pa mi smo prije svega ovdje da bismo provodili politički program stranke na te, koja nam je dala mogućnost da budemo zastupnici i da provodimo program za koji smo dobili povjerenje birača. Mi smo kao zastupnici HDZ-a dio Europske pučke stranke, dakle najveće europske obitelji, i naravno da se naš rad usmjerava na ispunjavanje ključnih ciljeva, a to su gospodarski rast, zapošljavanje, kvalitetnija distribucija europskog proračuna, ravnomjerniji regionalni razvoj. Upravo je rad s mladima, smatra Andrej Plenković, zadaća kojoj se treba posebno posvetiti. Imam jedan izvrstan mladi tim suradnica i suradnika, što u Briselu, što u Zagrebu. Većina tih ljudi su mladi članovi Hrvatske demokratske zajednice. Koristimo zastupnike u Europskom parlamentu kao svojevrsni obrazovni trening. Poslao sam svoj životopis i motivacijsko pismo i s ono me pozitivno iznenadio pozitivan odgovor od strane zastupnika. Pratimo rad zastupnika, pomažemo mu, pripremamo oko odbora sjednica plenarnih. Radimo njihove ostale aktivnosti poput vašeg dolaska kao novinara. A za kraj, tko je Andrej Plenković privatno? Suprug, roditelj sa relativno brzim odlascima i dolascima, Brisel, Zagreb, Brisel, Strasburg, puno drugih putovanja. Ovo je posao koji zahtjeva puni angažman i naravno da onda jako cijenimo svaki trenutak privatnog vremena koji možemo provesti s obitelji. Brisel sigurno nije konačno životno i političko odredište Andreja Plenkovića. U 45. godini, dakle, najaktivnije političko razdoblje tek je pred njim. I bilo je to sve.